Pozdrav. Evo ova je staza i na njoj je jedan puž. Evo ga. Vidite kako je on nisko i on tu hoda, puže, ide svojim putem. Vidite kako je malen u odnosu na ovu stazu i kako u stvari ništa ne vidi osim ove staze. To je njegova perspektiva, ova staza. I ona mu čini život. I samo to zna, samo to umije i samo to vidi. A vidite, kada se digne pogled sa ove staze, šta ovdje sve postoji. Vinogradi, polja, nebo, drveće, tamo u daljini je jahački klub. Malo ću vam povećati da vidite. To sve postoji, ali on to ne vidi. Jer njegova perspektiva je dolje. On vidi ono što čini njegovu perspektivu. Ne vidi više od toga. Da li to znači da ovo gore nema ili da on to ne vidi? Tako vam je isto i sa životom. Ako ste dolje, nisko, u niskoj vibraciji, ako vam život nije lijep, ako živite onako kako ne želite živjeti, ako vam je sve teško, ako se osjećate nesigurno, kao i ove... U stvari, ja ne znam kako se osjeća ovaj puž, to je njegov jedini život, ali mene to podsjeća na ranjivost. On tako mali, bez kućice, tako ranjiv, na stazi moraju proći da dođe do vode, da dođe do trave, da dođe do hrane. A tu je toliko i pješaka i biciklista i toliko opasnosti na tom putu. I vjerojatno to nije lagano, to je bespomoćno. Tako smo i mi u životu, neki od nas, puno nas, puno ljudi. Više nego što ih je onih koji su dobro, koji su u višoj vibraciji. Puno njih se osjeća upravo poput ovog puža. Bespomoćno uslijed opasnosti života kojim prijeti. Toliko toga nemaju, toliko se život čini teškim. I teško je tada vjerovati da postoji ona viša perspektiva, da postoji viša vibracija, da postoji rješenje, da postoji ljepši život. Možda i ovaj puž ponekad svrne pogled pa pogleda gore ili osjeti gore i misli si, ili ne znam, kad dođe u zelenu travu onda mu je lijepo i misli si vau, da mi je barem uvijek tako. Ali može biti, može biti. Sve što trebamo učiniti je sjetiti se kad smo loše da postoji i viša perspektiva. Da postoje vrhunci koje možemo dotaknuti i da su nam svima dani samo kad prema njima obratimo pozornost i pažnju u našem životu. Kad naprosto istreniramo sebe i vjerujemo da postoje, kad znamo da postoje, kad postoji duboka vjera u nama da postoji lijepo, više, bolje, drugačije, kvalitetnije i da je to nama dano. Već sama vjera će nas dovesti u visoku vibraciju. A onda kad smo u visokoj vibraciji, onda smo gore, onda smo na visini i onda je drugačija perspektiva i drugačije izgleda život. Dakle, možemo biti poput puževa na stazi života i da nam bude teško i da smo u opasnosti i da se borimo sa životom i da preživljavamo, a možemo biti i poput orla gore visoko koji leti. Možemo biti poput ove vile ili konjičkog kluba na vrhu elitnog, gdje život izgleda potpuno drugačije. O nama ovisi o tome kakvu ćemo vibraciju držati i kakvu ćemo vjeru imati. Jer Biblija kaže, kad bi vam bila vjera samo poput zrna gorušćice, sve biste mogli. Samo poput zrna gorušćice, to je toliko sitno, jedva se vidi, sve bismo mogli. Pa što vam drugo onda preostaje nego vjerovati da je sve moguće i da postoje vrhunci koji vas čekaju, da ih dotaknete. Već ta vjera će vas dovesti na taj vrhunac, prije ili kasnije. Pozdrav!